ja sam Bojan, danas pravimo pito jabuka, ovdje su nam potrebne namirnice, znači imamo brašno, maslac, šećer i jedno jaje, to nam je potrebno za prvo tijesto, nakon toga radimo nalijev od jabuka, rimamo jabuke, nakon toga dodajemo šećer, cimet i malo limonovu sol. Sada kada smo tijesto stavili u kalup, uzimamo nalijev, cijelimo sok od jabuke, sada imamo tiješta. Sada ćemo to zapeći. Stavljamo na stol oko priješta 180 stupnjeva. Sve dok ne dobije momentu. I za sam kraj smo posipali šećer u tlaku i dobar mi tek.